Stanovnici Bukovačke ulice u Zagrebu prosvjeduju jer je preko noći na privatnoj kući u susjedstvu niknula Vipnetova bazna stanica. Potpisuju i peticiju, a planiraju se žaliti i mjerodavnim institucijama. I iz Vipneta poručuju da su spomenutu baznu stanicu ishodili sva potrebna odobrenja i suglasnosti nadležnih tijela. Micika Štimac 8 je dana istraživala što to radnici mudruju oko susjedne kuće. Ni na kraj pameti joj nije bilo da će joj pred nos staviti baznu stanicu. Potajno od traga stalno nešto rade. A oni kažu da solarno grijanje. I dok smo vidjeli da se štange idu gore, onda su se vidjelo šta je i sad se je sve pobunilo. Oni su šutili i jutro u 7 sati su već digli u zrak, dok ljudi spavaju. Boji se sad za svoju praunučad, a ni njezina susjeda ne može doći k sebi. Nevjerojatno. U tak gusto naseljeno mjesto da nam stave repetitor. Pa dobro, okej, treba repetitor, ne? Ali pa valjda ima negdje mjesta gdje nije tako gusto naseljeno. Male djece, baš imamo puno. Tu je i zdravstvena ustanova. Vlasnica poliklinike Ljerka Eljuga je onkologinja i zato zna sve o zračenju. Jedan od itekako dokazanih uzročnika karcinoma je svakako zračenje. Nitko ne misli stati samo na prosvjedu. Danas nisu mogli ništa drugo jer je neradni dan, ali već u ponedjeljak će predati peticiju Ministarstvu zaštite okoliša i gradu Zagrebu, a spremni su ići i na sud. Policija je tu bila za svaki slučaj, da ne bi došlo do gužve.